Dobrodošli na najpotpuniji SEO tečaj na tržištu. Ovaj tečaj će vas provesti kroz sve, od osnova SEO do naprednih strategija. Saznajte kako optimizirati web stranice za rast online poslovanja. SEO tečaj započinje s osnovama, istraživanjem ključnih riječi i korištenjem alata kao što su SEMrush, Ahrefs, Google Keyword Planner. Saznajte kako odabrati prave ključne riječi za vaše poslovanje. Otkrijte tajne iza uspješnog istraživanja ključnih riječi. Kako ih iskoristiti za poboljšanje SEO rezultata. Otkrijte kako dominirati među prvih 5 rezultata Google pretraživanja. Naučite kako pravilno optimizirati sadržaj za tražilice i koristiti Yoast SEO dodatak za WordPress CMS. Izgradnja kvalitetnih poveznica, povratnih veza, ključna je za bolje rangiranje web stranice. Saznajte koje vrste poveznica trebate tražiti i kako doći do medijske pokrivenosti za svoje poslovanje. Vaša web stranica mora biti prilagođena za mobilne uređaje, kako bi privukla više posjetitelja. Naučite kako optimizirati brzinu učitavanja i responsivnost web stranice za bolje korisničko iskustvo. Tehnički SEO igra važnu ulogu u rangiranju web stranica. Saznajte kako optimizirati tehničke aspekte web stranice za tražilice i postići bolje rezultate u pretraživanju. Upoznajte se s primjenom umjetne inteligencije u SEO. Saznajte kako koristiti umjetnu inteligenciju za dobivanje semantičkih riječi i poboljšanje rezultata vaše semantičke SEO strategije. Ovaj SEO tečaj nudi 30 lekcija, 22 video lekcije, besplatne checkliste i predloške, slobodne za korištenje, digitalne marketing savjete, certifikat uspješnosti i poklon iznenađenja. Cijena tečaja je 349 eura. Uz to dobivate ažuriranje budućih materijala, podršku i pristup ekskluzivnim resursima. Upoznajte se s najnovijim trendovima i postanite stručnjak za SEO. Upišite se online i naučite kako vaš SEO promet može potaknuti rast vašeg online poslovanja. Link za prijavu nalazi se ispod ovoga videa. Hvala vam što ste gledali. Preplatite se na moj kanal za više savjeta u digitalnom marketingu i SEO. Vidimo se na tečaju. Pozdrav!